U gradskoj vijećnici grada Vukovara gradonačelnik Ivan Penava uručio je predsjedniku Lions kluba Vukovar rješenje o financiranju jednogodišnjeg pilot projekta naziva Halo pomoć u vrijednosti većoj od 8.000 kuna. Riječ je o izvaninstitucionalnoj skrbi za osobe treće životne dobi prema modelu zapadnih zemalja. Postoji i daljnja intencija širenja brige za starije osobe. Pametni telefon i SOS tipka spas u vukovarskim umirovljenicima samcima. Prezadovoljna sam. Od kako ga imam, mjesec i po dana, prezadovoljna sam. Jeste li upotrijebili već SOS tipku? Pa do sad još nije, ne daj Bože da baš padne, da moram, ali nije daleko od toga jer sam počesto padala, a sad vodim računa. A kako bi život Vukovaraca pod stare dane bio koliko toliko siguran, pobrinuli su se iz Vukovarskog Lions kluba koji su iskustva zemalja Zapadne Europe donijeli kod nas. Riječ je o jednogodišnjem pilot projektu Halo pomoć, ukupne vrijednosti nešto više od 23.000 kuna, u koji je uključeno 14 Vukovaraca, osobe treće životne dobi. Mi smo putem akcije sa Lions klubom Stay Omnia iz Austrije kupili 14 pametnih telefona i podijelili smo ih za 14 korisnika u saradnji sa gradom Vukovarom koji prepoznao ovaj projekt. Gradonačelnik Ivan Penava prepoznao je na način da je predsjedniku Vukovarskog Lionsa uručio rješenje o financiranju pilot projekta i to su 8.400 kuna. Mnogobrojne su okolnosti koje mogu dovesti do poziva, ali je smisao znači ta da su za te upravo osobe koje se nalaze u jednoj ranjivoj fazi života, kad se osjećaju bespomoćno, imaju jednu sigurnost, znači da će ih netko čuti u slučaju potrebe. U slučaju potrebe za njih su tu 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, obučeni agenti u call centru. U tom slučaju poziv dolazi u naš centar, automatski se biraju brojevi našeg centra iz kojeg se javljaju osobe koje su obučene kako reagirati u određenoj situaciji. Po potrebi možemo poslati hitnu, policiju, vatrogasce ili sami otići na teren jer ne želimo da nijedan poziv ostane neodgovoren. Lions klub i grad Vukovar imaju daljnje intencije kada je riječ o Halo pomoći. Izvan institucionalni način skrbi cilj je proširiti i to već iduće godine na ukupno 30 korisnika kojima zasigurno neće biti teško odvojiti 10 kuna na godišnjoj razini za sufinanciranje SOS tipke i pametnog telefona, kao što to već rade ovi Vukovarci.